Tlo pod nogama. Naziv je autobiografskog romana Puljanke Melise Osmanović, članice društva distrofičara Istre, koja će idući tjedan imati i službenu promociju. Melisa Osmanović je osoba s invaliditetom. Od svoje 3. godine boluje od mišićne distrofije. Uspješna je sportašica, članica boćarskog kluba osoba s invaliditetom Istrijana. O motivima za pisanje svoje prve knjige Melisa kaže: Htjela sam da se dozna malo više o životu osoba s invaliditetom, koji su to izazovi sa kojima se susrećem ja osobno i sve druge osobe. Htjela sam malo više čak da se o toj bolesti zna. Znači, napisala sam i u knjizi o njezinim vrstama, kako se čovjek poslije suočava sa tom bolešću, koji su svi ti izazovi, prepreke. Među ostalim u knjizi opisuje i kako je kretati se u invalidskim kolicima u kojima od svoje 10. godine, te približiti ljudima sva ona pitanja koja o osobama s invaliditetom imaju osobe koje to nisu. Obraćala sam se dosta i roditeljima osoba s invaliditetom, ali i drugim vrstama isto, ne samo moje bolesti, nego i druge vrste invaliditeta. Tako da i oni znaju, a i za sve ljude koje traže možda neku edukativnu, motivirajuću knjigu, tako da i za sve ljude. U pisanju knjige Melisa imala veliku potporu obitelji koja je pomogla i u prisjećanju nekih životnih prilika u njenom odrastanju. Trenutno je i dopredsjednica društva distrofičara Istre. Zadnjih nekoliko godina imamo dosta i projekata, to su od osobnih asistenata, projekti briga za zdravlje i ostalih, i onda na temelju tih projekata imamo puno radionica, likovnih radionica, psihosocijalnih, imamo i kuhanje, održavamo, odlazimo dosta često i na jahanje, koristimo i bazene u zadnje vrijeme, tako da stvarno puno toga imamo, veliki izbor aktivnosti. A službeno predstavljanje Melisine autobiografske knjige Tlo pod nogama biti će u srijedu 8. veljače u Gradskoj knjižnici i čitaonici Pula.